Što se tiče odnosa Demokratske stranke prema gospodinu Miloševiću, naši odnosi su prekinuti 1994. i 1995. godine uvođenjem blokade na Drini. Nije tačno da su tada Amerikanci bili protiv Slobodana Miloševića. Tada je on imao najveću podršku sveta. Mi smo smatrali tu odluku pogrešnom, smatrali smo njega odgovornim za tu nesreću koja se tamo desila i smatrali smo da ova vlast ovdje nema pravo da kažnjava narod preko Drine. Nije tačno da se naši odnosi sa vlašću, da se ravnaju prema odnosima sveta sa vlašću. I ako govorimo o Nemcima, Amerikancima, špijunima, ne trebaju ni Nemcima, ni Amerikancima, ni špijuni, ni njihovi ljudi ubačeni ovdje dok imaju vlast u Srbiji kakvu imaju. Pa ne treba im ništa. Pa oni bez dinara, bez dolara, bez marke uništavaju ovu zemlju samo imajući vlast kakvu Srbija danas ima. Ta vlast je najveći neprijatelj srpskog naroda i ne treba nijednom neprijatelju da troši pare.